Poštovani čitatelji portala Javno Ba, nalazimo se u Mostaru, ovdje ispred stranke Pravde i povjerenja. Danas je ovdje održana svečanost otvaranja službenih prostorija stranke gospodina Živka Budimira, predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine i predsjednika stranke Pravde i povjerenja. S nama u društvu je Ana Ivanković, tajnica Mostarske podružnice Mostar Jugozapad, je li tako Ana? Pa evo ukratko, možete nam kazati kako je proteklo samo otvaranje. Vidimo, dosta naroda je bilo, tu još uvijek ima nešto naroda, pa evo, kako su vaši dojmovi? I ovako, prvo da pozdravimo sve čitatelje portala Javno Ba. Znači, danas u 12 sati službeno je otvaranje prostorija stranke Pravde i povjerenja predsjednika Federacije Živka Budimira. Živko Budimir je naravno kao predsjednik stranke i predsjednik Federacije otvorio službene prostorije u Mostaru. Prostorije će raditi, znači, svaki dan od 9 do 4 sata, pa za sve simpatizere koji žele da se raspitaju o stranci, mogu doći, tu će biti ekipa koja će raditi za sve one koji se interesiraju. Imate li vi možda neke brojke već koliko je učlanjeno u ovoj vašoj podružnici članova od nedavnog formiranja, ima nekih mjesec dana kako je podružnica formirana, pa evo, ako imate te podatke, možete nam reći. Evo, znači, naša podružnica Jugozapad formirana je nekad sredinom srpnja. Mi smo tada imali već negdje oko 300-tinjak članova. Naravno, taj broj je rastao i mi svi radimo na tome da raste ne samo u Mostaru, ne samo u našoj podružnici, nego u cijeloj Bosni i Hercegovini. Uglavnom, zadovoljni ste ovim dosadašnjim aktivnostima. Naravno, zadovoljni. Vidjeli smo, tu je i predsjednik Budimir i ostali visoki dužnosnici stranke. Danas je, naime, i stranka Pravde i povjerenja ima svoju sjednicu, tako je danas u 14 sati je predsjedništvo stranke Pravde i povjerenja ovdje u Mostaru, u našim novim prostorima. Dobro, ništa, puno vam hvala i puno sreće u daljem radu. Hvala. S nama u društvu je gospođa Mira Ćorić, koja je već imala priliku gostovati na našem portalu kad je bila aktualna situacija uhićenja predsjednika Federacije gospodina Živka Budimira, pošto je u to vrijeme, ako se sjećate, a vjerojatno se sjećate, SIPA na nalog tužiteljstva Bosne i Hercegovine i nju privodila. Ona je tu s nama ispred prostorija stranke Pravde i povjerenja u Mostaru. Mira Ćorić, jedan od prvih osnivača ove stranke, možemo vas slobodno tako predstaviti, jedan od glavnih ljudi ovdje što se tiče mostarske podružnice Mostar Jugozapad. Pa evo, ovako, ja bih rekla, ne jedan od glavnih ljudi, svi smo mi ovdje jednako glavni i jednako poslušni. Svi oni koji hoće raditi su dobrodošli u ovu stranku i, dakle, dragi moji Mostarci, evo ga, stranka Pravde i povjerenja je tu. Za predsjednika ništa nisu uspjeli dokazati, SIPA je došla po mene, pa ću ja otići po SIPU. Prema tome, ako ste zainteresirani za Pravdu i povjerenje, no, radite kod nas u urede, raspitajte se, vidite što to mi radimo. Znači, vi na ovaj način, na neki način, pozivate njih i SIPE da se učlane u novu stranku? Pa oni se mogu učlaniti, samo ako nisu bili u nekoj drugoj stranci. Bilo bi mi zadovoljstvo. Pa ima ih, znači, u SIPE koji radi, a da nisu bili u drugim strankama? Naravno. Ima. Pa javna tajna je da su svi u nekim strankama, samo nisu na nekim pozicijama koje bi bile u sukobu interesa sa državnim službenicima i namještenicima. Dakle, mi svi možemo simpatizirati neku stranku, ali ja kao državni službenik i namještenik ne smijem biti član stranke, odnosno ne smijem biti u nekom izvršnom tijelu i zakonodavnom tijelu te stranke, pa da obnašam još neku funkciju u državnoj instituciji. To je sukob interesa, o čemu se ne vodi računa, nažalost, do sad se nije vodilo baš previše računa o tome. Treba se povesti računa o tome da ljudi koji su u strankama, na čelnim pozicijama, da ne mogu obnašati istovremeno biti u nekoj državnoj instituciji i pitati se za neka važna pitanja za ovaj narod i biti predsjednik neke stranke. Dakle, idemo samo o stranci. Dakle, predsjednik stranke si izvan radnog vremena. A kad si tamo, onda si narodni čovjek. Onda pripadaš svim narodima Bosne i Hercegovine. Zastupaš sve narode Bosne i Hercegovine. Dobro, kako ste vi osobno zadovoljni dosadašnjim razvojem situacije nakon osnivanja stranke Pravde i povjerenja, što se tiče i ovdje Mostara, ali možemo šire, što se tiče cijele Bosne i Hercegovine? Pa mi smo zadovoljni, svakim danom ima sve više ljudi. Ono što meni kao ženi imponira je što ima jako puno žena, što ćemo, mislim, za izbore doseći onu trećinu zastupljenosti žena
na pozicijama i za neke institucije i za neka važna mjesta u Bosni i Hercegovini. Naravno, tu su i mladi ljudi. Evo, čisto da napomenem, dragi moji studenti, mi smo svaki dan tu. Iz Čatine dolaze nama momci i djevojke koji imaju neki raspon vremena, pa da ne bi čekali po kafićima, onda dođu lijepo kod nas pa u ured uče, rade. Uglavnom, svi su dobrodošli. Svi su dobrodošli, naravno. Naravno, mi smo stranka koja ima povjerenje prema svim građanima i građani bi trebali imati povjerenje u nas. Ništa, evo ovim putem još jednom puno vam sreće i uspjeha u vašem daljnjem radu želimo i ne, uopće ne sumnjamo da će se to i dogoditi u vrlo skoro vrijeme. Hvala vam lijepo.